U 2018. godini grad Županja će u gradskoj blagajni raspolagati s 44 milijuna kuna. Upravo toliko je težak proračun grada koji se našao danas na vijećničkim klupama i koji je unatoč primjedbama oporbe usvojen bez ijednog glasa protiv. 10 vijećnika glasalo je za proračun, dok ih je 7 bilo suzdržanih. Svi se slažu u jednome. Proračun za 2018. godinu perspektivan je i izdašan. Usvojen je i posljednji ovogodišnji rebalans gradskog proračuna. I dok su vladajući bili usklađenog stava i mišljenja vezanih uz proračun, oporba je imala primjedbe i upite. Sama raspodjela rashoda unutar pozicija proračuna odnosi se sve na čistu potrošnju, na čiste socijalu, i to nema ništa u razvojne neke programe koji bi gospodarstvo diglo na neki viši nivo. Nisu određena veća sredstva usmjerena za određene potrebe u smislu ključnih naših problema, mal broj zaposlenih, odnosno velika nezaposlenost, veliko iseljavanje, nego su stavke proračuna linearno raspoređene, praktički novih ni nema. Za županskog gradonačelnika primjedbe neutemeljene, ali s obzirom na to da dolaze od strane oporbe, dodaje i razumljive. Podsjetio je, grad ne zapošljava, već stvara uvjete za dolazak investitora. Šta mi trebamo napraviti da otvorimo radna mjesta? Jer možemo konačno razlučiti šta je funkcija grada, odnosno kao ustanove i zapošljavanja. A radna mjesta? Pa evo sad imamo u javnim radovima 70 radnih mjesta. Zanimalo je oporbu i na čemu su temeljene pozicije u proračunu. Da li imaju neke odluke vlade, da li ima bilo kao odluka na bazi čega se to bazira povećanje od ipak 12-13 milijuna kuna, nisu mali novci. Temeljen na povećanju iznosa koji ćemo dobiti, velik dio ćemo potrebiti za naše udruge, za stvarni život koji će biti jedna od mjera da ljudi koji ovdje su još uvijek da ostanu. No unatoč primjedbama koje su se čule, svi se slažu u jednom. Proračun za iduću godinu je perspektivan i izdašan. Podržat ćemo ga, da, zato što daje jednu perspektivu. Proračun za 2018. godinu će biti znatno izdašniji nego prošle godine, dakle za neki 10 milijuna kuna. Ako znamo da smo svih ovog godina sa 11 cijeli proračun gurali u ormu porezu i da ćemo 2018. ostvariti po novim izračunima 22 milijuna kuna, to je velika stvar. Vođeni upravo tom činjenicom i uvažavajući sve primjedbe, proračun za 2018. godinu grada Županje dobio je zeleno svjetlo. 10 vijećnika podignulo je ruku za proračun, a 7 ih je bilo suzdržanih. Nitko nije bio protiv. Na vijećničkim klupama našao se i program održavanja i ulaganja u komunalnu infrastrukturu u Županji. Ulaganje u infrastrukturu temelji se na dva programa. Program održavanja u iznosu 6,5 milijuna kuna, to je istovjetan iznosu kao i 2017. godine. Za razliku od programa gradnje, koji je od prošlogodišnjeg nešto veći, iznosi oko 10 milijuna i 300 tisuća kuna.